Ovdje se, na primjer, nalazi odora Varaždinske građanske garde, Turopoljski banderi, Karlovačka građanska garda, kompanija Skorčule i počasna zaštitna bojna, a iza se nalazi zastava sa ureda, iz ureda predsjednika iz Brijuna. A odore povijesnih hrvatskih gardi samo su dio kolekcije u privatnom muzeju ratne i vojne povijesti Marija Tušeka u Pakracu. Od skromnih početaka u desetak godina prikupio je kolekciju od nekoliko stotina izložaka, predmeta, fotografija. Zapravo priča nije dugačka. Znači 2012. godine jednom izložbom ratnici sve je zapravo krenulo iz treniranja japanskih ratničkih vještina prikupljanjem opreme i 2012. godine je stvorena ideja da napravimo jedan muzej gdje je pokazali našu hrvatsku vojnu ratnu povijest. Tako je ovaj profesor tjelesne i zdravstvene kulture u srednjoj školi Pakrac došao do vlastitog muzeja. Mario se nije bazirao samo na domovinski rat, već je tu kompletna ratna povijest hrvatskog naroda. Ja sam htio prije svega napraviti jedan presjek da klinci, uvijek kažemo klinci, prvenstveno oni da vide, znači, stvaranje hrvatske vojske do današnjih dana. Od, ja uvijek volim reći, stoljeća sedmog, mada je tu možda i ranija vremena, znači da hrvatski vojnik je trajao i postojao i prije Domovinskog rata. Naravno, nama je najznačajniji Domovinski rat iz kojeg je sve ovo i proizašlo, ali znači ovdje smo pokazali, znači, i prvi i drugi svjetski rat, trenkove, pandure, stariju još hrvatsku povijest preko Zrinskih, Frankopana i tako. Kod Marija pronalazimo i viteza. Evo vidimo čvrst oklop. Kako je bilo onima u ljetnim mjesecima kad su ga nosili, teško je za reći, ali sigurno neugodno. Muzej ratne i vojne povijesti u Pakracu podijeljen je tako u sekcije. Prostorija iz Prvog i Drugog svjetskog rata prepuna je raznih vojnih eksponata i predmeta. Možda je najzanimljivije za istaknuti ovu kapu američkog pilota iz Drugog svjetskog rata, iz Afričkog korpusa, ili ovu liječničku torbu njemačkog liječnika iz Drugog svjetskog rata. No tu je i povijest bivše države, različiti predmeti nekadašnje milicije, kao i nadaleko poznata fotografija Zvonimira Bobana kako udara policajca. Pokazuje nam i na desetke odora Jugoslavenske narodne armije, a koje je prikupio. Kako i sam kaže, ovaj dio naše povijesti danas često veže negativne komentare. Naši klinci zapravo ne znaju puno o povijesti od 45. do 91. godine i danas kad u muzejima vide, ako i vide negdje zapravo JNA odoru, uvijek je to vezano za 91. i za agresorsku vojsku. Ja sam na ovaj način htio prikazati, znači, da su i hrvatski, znači, hrvatski mladići odlazili u JNA i bili sastavni dio nekad oružanih snaga. I to je naša povijest? To je naša povijest, dakako. Nakon povijesti bivše države tu je i presjek Domovinskog rata. Ovaj dio posebno je važan za Marija upravo iz razloga grada Pakraca, a koji je u tijeku rata nažalost posebno stradao. Ovaj dio je o ulozi policije u Domovinskom ratu, zapravo od događaja, znači, 2. ožujka 1991. kad u Pakracu obilježavamo početak Domovinskog rata kao i u cijeloj Hrvatskoj. I znači ovdje vidimo fotografije od tog događaja, fotografa Tonija Hnojčika, a zapravo eksponati se tiču, znači, od prvog hrvatskog redarstvenika, stvaranje policijskih snaga. Tako su tu i odore prvih hrvatskih vojnika i branitelja, i to iz cijele Hrvatske, brojnih legendarnih brigada. Posveta je tu i Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu i 4 letačka asa. Evo nalazim, znači, ispred pilotskog kombinezona Ivice Ivandića, jednog od naše, ja kažem, 4 zrakoplovne legende Domovinskog rata. Ivica Ivandić je ovaj pilotski kombinezon nosio prilikom vojnih operacija Bljesak i Oluja. I ustupio. I ustupio je na korištenje, jako smo ponosni na to. Zanimljive su zastave s početka Domovinskog rata. U pozadini vidimo crvenu, znači crveno-bijelo polje bez krune, a ovdje vidimo bijelo polje s krunom, ali kruna je nacrtana temperama. Posebna je krunica ukrašena motorističkim lancem 4. gardijske Split i brojnih drugih brigada te vitezova Tame Pakrac. U muzeju je i dio posvećen suvremenoj hrvatskoj vojsci i svemu s čim trenutno raspolažemo. Odora je tu i bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Muzej godišnje, govori Mario, posjeti oko 9000 posjetitelja. Dolaze nam jako puno škola. Znači, ušli smo u projekt Memorialnog centra Domovinskog rata iz Vukovara, gdje nam godišnje oko 4500 učenika dolazi. Zatim nam dolaze razne udruge i braniteljske udruge, jer blizu nas je Lipik sa
svojim veteranskim centrom. Oni imaju u svojem programu obilazak muzeja, zatim tu su izletnici, planinari, jako puno izviđačkih udruga i tako. Najveća prostorija u muzeju posvećena oružju. U oružarnici pronalazimo i raketu poznatog VBR-a, ali i puške poput Thompsona, snajpere, strojnice. Ovdje se može vidjeti svega i svačega. Znači, od improviziranog oružja s početka Domovinskog rata, može se vidjeti zapravo i ono od kud je sve krenulo u ovom muzeju, japanskog tradicionalnog samurajskog ninja oružja, može se vidjeti nekih modernih oružja, revolvera, zatim minsko-eksplozivna sredstva. Naravno, sve u skladu s propisima onesposobljeno i jako, jako puno zanimljivih stvari. Posebno emotivna uspomena i na snimateljsku legendu Gordana Lederera. Nalazimo se ispred dijela spomenika Gordana Lederera koji je podignut na brdu Čukur iznad Hrvatske Kostajnice, na koji sam jako ponosan. Naime, prilikom izrade spomenika, znači moj puškar Miroslav Kavor iz Gorice dobio zadatak da u ove dijelove, ove pločevine staklene, izvrši probno opaljenje različitih kalibara kako bi utvrdili s kojim kalibrom će biti propucan spomenik. Znači, ovo staklo je dio spomenika Gordana Lederera i onaj gornji kalibar Winchester 308 nalazi se na isti takav kalibar na spomeniku. Mario napominje kako mu je u svemu pomogao i grad Pakrac, a koji mu je i ustupio prostor za današnji muzej. Ideja mu pak ne nedostaje, te tako uskoro planira i proširenje.